jednu anegdotu. Moj dragi prijatelj, ugledni profesor književnosti, zaista sjajan kritičar, prigovara mi, čitao je prijevod prvog dijela Hayama, Sjeme smrti, i prigovara mi da je završetak pomalo sladunja. Velim ja, jest Boga mi Klausu sladunja. On je upravo saznao da mu je punica u glavuču. Na velikim debelajima ne smije to reći ženi, valja mu sad živjeti sa ženom koju voli i sa tajnom koju pred njom mora kriti. Upravo je čuo priču o tome kako je čovjek ubio svoju ženu i 3 kćeri da ne bi bile obeščašćene. I izgovara pjesmu koja je u osnovi pristajanje na smrt. Opet ćeš, rastući mjeseče, svoju svjetlost ovamo liti. Još mnogo puta ćeš krasti, a onda lice kriti. Jednom ćeš, kad budeš punog lica, ovdje nas tražiti u ovom vrtu. I jednoga od nas neće više biti. To je pjesma kojom Hayam pristaje na smrt. Gdje ćeš više slobodnosti? I on zapali govori, a vidi stvarno, to je potpuno promaklo. Znaš ovo ruža, slavuj. Bog te pomogao, ruža i slavuj su književne konvencije. Ali radi se u stvari o tome.